Zrinsku gardu Čakovec osnovala je Matica Hrvatska 2001. godine i od tada članovi udruge vjerno čuvaju i promoviraju povijesnu, kulturnu i vojnu ostavštinu plemičke obitelji Zrinski. U sklopu udruge već dva desetljeća djeluje i povijesna postrojba u odorama iz doba Zrinskih uz koju djeluju i topnik, konjanik i bubnjarski orkestar. Svoj 20. rođendan Zrinska će garda bogatim programom proslaviti u subotu 22. listopada kada imamo evo mi imamo zrinske garde polaganje vjenaca i paljenje svijeća pod svih spomenikovi koji su tu znači kod oproštaja kod orla koji je spomenik nikoli zrinskom čakovečkom i nikoli Šubića zrinskog perivoj zrinski i polažemo vjenac i palimo svijeće kod spomenika poginulim i nestalim braniteljima isto također u perivoju zrinski poslije je prisega u sedamnaest sati u centru za kulturu u 19 sati će evo našu dvadeset obljednicu uveličati e, klapa sveti juraj Hrvatske ratne mornarice. Oni su članovi Zrinske garde, pa imaju neku obveznu da malo malo odpjevaju. Koncert je e, besplatan, svi mogu doći, samo se moraju podići karte na blagajni centar za kulturu. U oči važnog jubileja za gardiste su nabavljene nove odore s kapom i čizmama, kupljene su nove sablje te novi veći top. Imamo sad 200, preko 200 članova, imamo ukupno znači redoviti i počasnih i podopiratelja. Sad smo slali za ovu, za ovu svećano dvjesto 217 poziva, a sad ćemo primiti dva gardista i primit ćemo 20, 22 još nova člana u Naš pravilnik govori da bi članom naše postrebe mogao biti svaki građanin koji je navršio 18 godina i naj, stari najviše najviše 35 godina i morao bi biti visok barem 185 cm jer vidite kako je naša garda lijepa i kako to oni lijepo i prekrasno izgledaju prošle godine je pokrenuta jedna akcija gdje se e, mladim e, dječacima e, iz osnovne škole pa i srednje škole želi predočiti srijska garda čakovec koji bi bili stažisti sljedeće godine pokrećemo postupak formiranja jedne takve mlade zelenske garde od te djece, da bi se iznjedrili za koju godinu o pravi gardisti. Zrinska garda Čakovec prepoznatljiv je simbol grada Čakovca i Međimurske županije, a iza sebe ima gotovo 2000 nastupa u zemlji i inozemstvu. Članovi garde organizirali su nekoliko međunarodnih znanstvenih skupova, uključili se u međudržavnu inicijativu da se kult Zrinskih uvrsti na unesco popis popisne materijalne baštine, a na njihov poticaj Hrvatski je sabor 30. travnja proglasio spomendanom Zrinskih i Frankopana ovi svi spomenici koji su postavljeni Zrinskima u Čagovcu, u Šenkovcu, to su spomenici koje je postavila Zrinska garda kroz svojih tih 20. godina djelovanja. Mi smo prije pet godina donijeli zaključe Skupštine da osim očuvanje bašne Zrinske i Frankopana e, i radimo na promicanju vrednota domovinskog rata i u sklopu toga smo postavili tri biste Franje Tužmana. U sljedeći mjesec 15. imamo otkrivanje biste zajedno sa gradom Čakovcom u knjižnici Nikole Zrinskog u Čakovcu. Onda imamo 22. 11. je predstavljene knjige Novi Zrin, koje je Zrinska garda sa svojim družnom braćevarskom zvajom Maticom izdala prošle godine, krajem prošle godine, bude predstavljena na Mađarskoj, već su so je Mađari na a to su napravili naši ovaj, pomorski Hrvati, jer bude predstavljeni u Murak Erestor, tako da ćemo mi tu ići. Evo naš e, član predsjedništva, profesor Marko Spilić, on je profesor povijesno na tehničkoj školi, piše knjigu Obiteljsku stablu obitelji Zrinski i koja, nadamo se da će ona izaći do kraja ove godine. Za svoj rad Zrinska garda Čakovec više puta nagrađivana na lokalnoj i nacionalnoj razini.